Gde nam je snimak, sad ćemo da vidimo snimak slavlja. Kaže, gospodin Vladislav Dajković, kaže, lakše mi je bilo da smenim Milan nego da smenim vaše goste u studiju. Ovdje se čeka. Dobro jutro, dobar dan. Dobro jutro i hvala vam na pozivu. Ovdje su klasici srpskog nacionalizma od Šešelja pa dalje i oni su malo opširniji, tako da vi mlađi ima da čekate. Dobro, dobro, čekali smo toliko dugo. Možemo još malo. Borba za Nikšić, kako je to negde krenulo, ako se ne varam iz studija, je dobijena. Slika na Instagramu je pozdrav Nikšić, ostavljam vas u miru, u zdravlju, idem dalje. Idem kod Marića. Idem kod Marića po Herceg-Nove. Jeste, evo ja vam uvijek donosim lijepe vijesti. Evo i ovoga puta pobjedili smo u Nikšiću, oslobodili smo i taj grad nakon 30 godina. Da li je tačno da ste izgubili 10% demokrata? Pa nije tačno. Čekaj, da je to debakl DF-a, da je to veliki uspeh Krivokapića, Bečića i da se vi sad šlepate. Ako on uzme od Dritana Abazovića i od Dake taj jedan mandat, on daje svog gradonačelnika. Nije to baš tako kao što je izgledalo. Ne, ne, nije tako. Ako slušate Đukanovićeve analitičare, reći ćete da je Đukanović pobjedio. Međutim, razlika je takva da smo mi glad pobjedili. To nije ono kao ranije jedan mandat koji lomi sve. Dobro, sad računate i Krivokapića i Bečića. Računamo svakako, ali odnos snaga sa jedne strane je 60%, a sa Đukanovićeve 40%. S druge strane, Demokratski front, odnosno koalicija za budućnost Nikšića, ima najviše glasova posle Mila Đukanovića, tako da, shodno nekoj elementarnoj političkoj logici, kodeksu i kako god, koalicija za budućnost Nikšića treba da da novog gradonačelnika. Evo, ovako izgledao Nikšić dan, to jest večer nakon izbora. Hajmo sa zvukom, dajte nam iz njega. Tako što smo se oslobodili od Mila Đukanovića posle 30 godina, slavicu da golo, pogledajte kako ono sve... Šta znači dogodine u Podgorici? Dogodine u Podgorici znači da su izbori u glavnom gradu za godinu dana i mislim da je to onaj posljednji završni udarac u procesu razvlašćivanja Mila Đukanovića. To je moj rodni grad. Ali šuška se nešto. Formirana je vlada, nije demontiran taj sistem, ljudi su očekivali da će ići to mnogo brže, međutim, uhapšeni su bili neki ljudi, pušteni. Kad gledamo Crnogorski Dnevnik i državnu televiziju, kao da se ništa u Crnoj Gori nije desilo. Potpuno ste u pravu. Potpuno ste u pravu. Ja mislim da su građani Crne Gore i tekako razočarani. Evo, Đukanović, izbori u Nikšiću nisu moj politički kraj. Milo Đukanović se obratio. On se ponaša i prema Crnogorskom Dnevniku. On je pobedio. Potpuno ste u pravu. Građani Crne Gore su sasvim sigurno očekivali mnogo više. Dakle, nismo imali ni jedno veće hapšenje neke krupnije zverke iz crnogorskog ili podzemlja ili političkog svijeta Nismo promijenili ljudi iz tužilaštva, nismo promijenili ljudi iz sudskih institucija, ljudi iz policije, pa kao da nismo. I mi smo se u Nikšiću borili protiv mnogo protivnika. Prije svega, ne zaboravite da je to Đukanovićev rodni grad. Ne zaboravite da opštinu Nikšić sa preko 1000 zaposlenih također kontroliše Demokratska partija socijalista. Ne zaboravite da su tamo brojna preduzeća i dalje pod kontrolom Mila Đukanovića. I naravno, pošto ste me već pitali oko pada procenta koalicije za budućnost, moram i tu da kažem. Gospodin Dako Davidović je besprizorno udario na koaliciju za budućnost Nikšića i svoju kampanju on je udario na Srbiju, na napadu na Srbiju i napadu na gospodina Vučića. On je mislio da će mu to doneti poen. S druge strane, imali smo jedan nevjerojatan paradoks, da je Zdravko Krivokapić, koji je došao na čelo crnogorske vlade na krilima koalicije za budućnost Crne Gore, preletio na stranu demokratske Crne Gore, odnosno Alekseja Bečića, i samim tim odvukao jedan mali procenat glasova. Ali, uprko svemu tome, koalicija za budućnost Nikšića je napravila najbolji rezultat posle Demokratske partije socijaliste i po svemu sudeći kandidat za gradonačelnika Marko Kovačović će biti novi gradonačelnik. A šta se dešava? Negde sam pročitala da ćete se i vi kandidovati. Pa dobro, to se priča već poslednjih nedelja. I mnogi su to, zapravo drugi su rekli da to treba da uradite. Da ste razmišljali o tome? Pa ja sam razmišljao o davanju doprinose. Ne, ja sam mislio da ti nisi političar, da si ti neka YouTube zvezda, da si ti nešto u Crnoj Gori kao baka prase, kao rasta, da si... Gde je Lamborghini i ostali novci? Ne. To je samo jedan novi stil politike. Novi stil politike. Ja sam zagovornik stila politike koji donosi ovaj novi duh vremena. Ljudima su dosadili oni komunistički stilovi politike, dugih govora, dugih tekstova, dugih sjednica. Vi ste pisali o tome u vašoj knjizi. Dakle, sada je sve mnogo brže. Riječ, slika, video. Evo, kao što vidite. I mene na tim mrežama prate milioni ljudi i milioni, stotine hiljada ljudi. Čekaj, ćeš ti preko YouTube-a da se kandiduješ? Ne, ja nisam aktivan na YouTube-u, ali jesam na Facebooku, na Instagramu i Twitteru. Zašto? Zato što nisam imao pristup crnogorskim medijima zbog cenzure. Mi imate ovde pristup medijima, to je Crnoj Gori, jer odavde ovaj jutarnji program se i tamo gleda i veliki pozdrav za Crnu Goru i veliki pozdrav za sve oni koji se osjećaju slobodno i koji to je zapravo jesu. Hvala najlepše. Nastavit ćemo i ovaj razgovor, nastavit ćemo i ovu temu, a mi sad idemo kratku pauzu pa se vraćamo u studiju. Hvala.